Puti vovodjaša Božizan, nastavnik i prvoprestavnik i učitelj biljesi. Prvje je Bog prišec, Svjatitelju Savo, Otečestvo Tvoje prosvjetiljesi. Porodiv to je Duhom Svjatim, jako drevo, maslina ja mislenjem rajina sadilje si. Se osvješćena ja tvoja čada. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, i bit će jedno stado i jedan pastir. I ako bismo slikali ikonu ovih riječi, bit će jedno stado i bit će jedan pastir, onda bismo sigurno naslikali ove naše litije, gdje smo bili svi prizvani i gdje smo se svi odazvali. I učeni, i manje učeni, i mladi, i stari, i ljekari, i profesori, i inženjeri, i studenti, i penzioneri, i oni u invalidskim kolicima, i oni koji trče maratone, i ona djeca u povoju, i starci o 100 ljeta. I svi smo bili jedno, jer smo imali jednu glavu, jednog pastira, a ta glava je Hristos, a taj put kojim smo išli prema Hristu bio je put Svetog Save. I svi smo Savinim stopama preko Savinog lakta u Savinu stranu, preko manastira Savine, Savinca, Savinih izvora i Savine vode, napajali se Duhom Svetim i bili jedno stado i jedan pastir. I tu su se obistinile i pokazale tačnim riječi Savinog učenika i njegovog prvog biografa, jeromonaha Domentijana, kad kaže da sveti stalno, vođen Svetim Duhom, prizivaše narod i govoraše mu duho spasonosne i duše korisne pouke i trudjaše se, sav život njegov bijaše u tome da privede Hristu, da privede Gospodu narod spreman. I evo, hvala Bogu, vidjeli smo taj narod na ovim našim litijama bez ikakve omraze, bez ikakve mržnje, prizivajući one koji su osuđivali nas, boleći se i za one koji to nisu razumjeli, kojima se činjelo da postoji neki drugi put od puta mira i ljubavi, oni koji su bili u duhu podjela i u duhu razdora, prizivali smo i njih i sigurno da ti prizivi, ti pozivi, gdje nikome ništa nije nažao učinjeno, gdje se nije čula ni jedna opora riječ, sigurno je da su svi ti prizivi, pozivi zakucali
i na njihova srca, a pogotovo one molitve koje je čitava Božija crkva na čelu sa našim blaženo počivšim mitropolitom, one molitve koje je uznosila i za one koji nas mrze, i za one koji nas vole, i za one koji ne razumješe i ne vidješe taj put, da progledaju i da i oni priđu i da budemo cjelovito stado, jer imamo pastira koji nas vodi i uzvodi u život vječni. Zato je taj put blagosloveni put prema Gospodu, gdje i oni koji su zaostali imaju mjesta da dođu, gdje i oni koji su došli u prvi čas ostavili su mjesta za one koji će doći u 12. čas. I te litije su samo litije koje se i dalje nastavljaju. One djeluju i dan danji, pa sjetite se samo kako su ljudi prema orijentisali se prema tim litijama. Ovi koji su živjeli na selima, kad bi dolazili na litije, gledali su kad će da srede te poslove, kad će da zatvore stoku, kad će nešto da urade. Oni koji su bili na ovim poslovima gledali su da uzmu slobodni dan ili da se s nekim zamijene. I čitava Crna Gora osvećena je ovim svetim litijama, osvećena je Savinim putem. Mislim da nema ni jedne stope od Ostroga, Kosijereva, Pive, Svete Trojice, Savine, Ulcinja, da nema ni jedne stope kuda se nije kretao narod Svetoga Save njegovim putem, putem koji ide prema Hristu, koji ide prema životu vječnome. I zato je taj put, put prosvjetljenja i put svjetlosti. I nije nikakvo čudo što je Sveti Sava školska slava, što danas, ako Bog da, u narednom vremenu ta slava će biti sigurno i svečanija, jer taj put prosvećuje i osvećuje. Pored ovih opštih znanja koje imamo, koja su danas do sutra, koja su korisna na jednom drugom nivou, ako čovjek nema najširu perspektivu i najšire viđenje, on je onda u ropstvu ili svoje nesavršenosti, svojih strasti i svoje ograničenosti. Zato kad slavimo Svetog Savu, slavimo i našu prosvetu, slavimo i naše bolnice, slavimo i naše pismo, slavimo naše krsne slave, jer je sve to nešto što imamo kao dar od Svetoga Save i kao one darove koji nas vode i uzvode prema Savinoj vodi, sa koje kad se napijemo utolimo žeđ, jer je to ona živa voda od koje se ne žedni. Zato danas kada proslavljamo Svetog Savu treba uvijek da se sjetimo njegovoga priziva, evanđelskog priziva, da budemo jedno stado koje ide prema životu vječnome. I zato je velika odgovornost ako neko od nas kaže da smo svetosavski narod,
velika je odgovornost da li činimo i da li radimo kao svetosavci ili se prazno deklarišemo. A ako radimo kao svetosavci, onda nećemo nikoga prekrižiti, nego ćemo čekati i onoga zadnjega, jer svi mi pomalo tumaramo po ovim njivama gladi, njivama prolaznosti i zato moramo jedni drugima dodavati ruku, jedni drugima nositi bremena, jedni se za druge moliti i jedni druge voditi Savinim putem i Savinim stopama prema izvoru vode žive, prema životu vječnome. Neka je blagosloven ovaj dan, praznik svih nas, praznik ovaploćenja, praznik bogojavljenja, praznik obrezanja gospodnjeg. Sastali su se u ovaj dan ovdje na ovim našim prostorima i na jedan svetosavski način, na jedan hristoliki posebni način otjelovili se u našem narodu i upisali naš narod u narode civilizacije, u narode dugog istorijskog trajanja i u Božije narode i u Božije ljude. Neka bi Bog molitvama Svetoga Save i svih svetih, našim trudom, molitvama Svete Crkve, udostojio naš narod i svakoga od nas da ostanemo na ovom putu, na putu istine, pravde i ljubavi, sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin. I prvoprestonik i učitelj biljesi, prvje je Bog prišec, Svjatitelju Savo, Otečestvo Tvoje prosvjetilje si.